Pozdravstvima, ušli smo u odbrojavanje do otvorenja azijskih igara, a atmosfera azijskih igara u gradu domaćinu Hangzhou također je sve prisutna. Nadalje, kako se na ovim azijskim igrama primjenjuje zelen, pametan, štedljiv i civiliziran koncept održavanja igara. Pogledajmo. Ovogodišnje azijske igre odvijat će se na ukupno 87 borilišta za trening i natjecanja u Hangzhou, od čega je 65 sportskih borilišta i pratećih objekta postiglo 100% ekološku opskrbu električnom energijom. Ova zelena električna energija dolazi iz fotonaponskih i vjetroelektrana u zapadnoj Kini, smještenih u regijama i pokrajinama kao što su Xinjiang, Qinghai i unutarnja Mongolija, koje su udaljene 2000 do 3000 km. Na drevnom putu svile karavane nekada su prevozili robu i čuo se zvuk zvona deva, a sada mreže ultravisokog napona s tisućama volti prenosi vjetara i sučevo svjetlo, osvjetljavajući stadione azijskih igara. Do sada je potrošnja zelene električne energije za azijske igre dosegnula 621 milijun kWh, čime su emisije stakleničkih plinova smanjene za više od 76.000 tona u odnosu na ugljen. Ako ste u Europi, možete uživati u atmosferi azijskih igara. Putem internetskog mini programa možete otključati svoju ekskluzivnu digitalnu sliku i ući u prvi metasvemir velikog međunarodnog sveobuhvatnog sportskog događaja na svijetu. Ovdje možete obići prekrasan krajolik grada i razgovarati s maskotom azijskih igara. Možete postati digitalni bakljunoša i svjedočiti štafeti azijskih igara. A također možete preuzeti ulogu sportaša i koristiti digitalni avatar za trčanje utrke na 100 metara. Metasvemir azijskih igara probija se kroz ograničenje vremena i prostora, pružajući publici diljem svijeta prožimajuće iskustvo azijskih igara. Prema konceptu štedljivog održavanja igara, mnoge inovativne tehnologije pomažu u uštedi energije. Ulaskom u sportsku i plivačku dvoranu Olimpijskog sportskog centra Hangzhoua, 210 inteligentnih rasvjetnih ciljeva raspoređeno je okomito i vodoravno. Ove rasvjetne ciljeve mogu unijeti prirodno svjetlo u prostoru tijekom dana. Inteligentni sustav svjetlovoda također može automatski optimizirati razinu osvjetljenja i potrošnju energije, a vijekom trajanja mu je do 25 godina. Ovakvo je svjetlo koje ne troši električnu energiju bez treperenja, ekološki prihvatljivo da štedi energiju i može uštedjeti 100.000 kWh električne energije svake godine. Koliko tradicionalnog kulturnog šarma može sadržavati mala medalja? Prednja strana medalje za azijske igre temelji se na pejzažnoj slici vodena slika Majvena, majstora slikarstva iz dinastije Južni Song. Središnja strana medalje oblikovana je kao kvadratni pečat, što implicira da će sportaš ostaviti prekrasan trag na azijskim igrama u Hangzhou. Ukupni oblik medalje crpi inspiraciju iz conga od žada, ritualnog instrumenta u kulturni Liangzhu. Ruševine drevnog grada Liangzhua uvrštene su na popis svjetske baštine 2019. godine, čime su priznate dugotrajna predpovijesna kineska civilizacija, uzgoja riže i urbana civilizacija.
Integracija kvadrata i kruga, osim što održava drevnu kinesku kozmologiju okrulog neba i kvadratne zemlje, također utjelovljuje koncept zajedničke ljepode i sklada u različnosti. Zeleno, inteligentno, štetljivo i civilizirano. Što mislite? Kako može izgledati takvo veliko sportsko natjecanje? Ostavite nam komentare.